Gospodin Žeđan, vi ste danas javno stali uz svog župana i dali podršku za Kolindu Grabar-Kitarović kao buduću predsjednicu. Zbog čega? Obzirom da smo u jednoj općini, općini Gvozd stvarno zaboravljeni i ovom prilikom pozivam sve stanovništvo općine Gvozd da izađu na izbore i da 11. siječnja daju glas za našu novu predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović i da u istinu još jednom zaboravimo sve demagogije koje su se provodile cijelih ovih godina vezano uz ovo mjesto.